tehnički udisaj, zvukovi respiratora, bijele plahte, mnoštvo cjevčica. Ulazimo tiho, iz poštovanja prema ljudima koji bespomoćno leže na krevetima. Nit ne znaju da smo tu. Gospodin srednje životne dobi, tamne kose, spava, diše pomoću stroja. U oko nam upada veseli crtež koji stoji pokraj njega. On je djed dviju djevojčica s kojima se igrao do prije par dana bezbrižno. Jako teško je tako nešto dobiti od familije koja u principu uopće ne smije ni ući u bolnicu kod svojih najbližih, nego pošalju po nadslužbi koja je na ulazu i pošalju ovakva pisma svojoj obitelji, pisma potpore. I onda to naravno mi čitamo i to gledamo, pročitamo i mi bude njima teško i nama teško, a oni ne smiju ni ući kod njih. Klinička bolnica Dubrava postala je isključivo COVID bolnica. Unutar nje nalazi se 6 intenzivnih jedinica gdje se u prosjeku nalazi 15 oboljelih. Riječ je o najtežim pacijentima koji se bore s COVID-om, a medicinske sestre su uz njih 24 sata. Popunjenost je gotovo 100%, a smrtnost svakim danom sve veća. To je svakom liječniku i svakoj medicinskoj sestri koja skrbi o bolesnicima najteža stvar u našem poslu. Jel? Teško je i ono što je zapravo ovdje problem da zapravo svakodnevno svjedočimo velikom broju smrtnih slučajeva. Jel? Mi svi radimo u intenzivnim jedinicama, ja sam konkretno bila u koronarnoj jedinici na kardiologiji. Nismo nikad toliko egzitusa imali u jednom danu koliko ovdje sada. Svaki odlazak nam teško pada, pogotovo zato što ti pacijenti nama dođu. Relativno su još i ok, stabilni su. Međutim, evo, može vam se dogoditi da u roku sat, dva pacijent nam ode i, kažem, svaki taj odlazak je jako težak, a mi, nažalost, smo tu nemoćni i to je ono najgore. Smjene liječnika dosta su intenzivne, a unutar jedinica nalaze se po dva internista koji se mijenjaju s anesteziolozima. Pomoć stiže i iz drugih bolnica, s Rebra, iz KBC-a Sestre Milosrdnice, Svetog Duha, Klaićeve. Zajedničkim snagama bore se za živote oboljelih iz dana u dan. Mi smo dobro zaštićeni, više nam je zapravo to psihičko opterećenje od ovog svakodnevnog rada sa zaista teškim bolesnicima o kojima ne možete prestati misliti ni kada izađete iz ove ustanove. Uhapsi me, zabrani me, čipiraj me i cijepi me. Pojam liječenje podrazumijeva da je netko bolestan i uzima lijek, otuda i naziv. Lijek za COVID-19 ne postoji, znači ne postoji liječenje. Bolest podrazumijeva promjenu stanja organizma. 90% ljudi nema simptome, nema promjene stanja organizma, što znači da nema bolesti. Tako glasi jedan od brojnih komentara na internetu koji tvrde da je korona prevara i da ona ne postoji. To su gluposti, to pričaju ljudi koji nisu ovo vidjeli. Neka slobodno dođu, neka vide, neka samo prošetaju kroz našu bolnicu, kroz našu hitnu službu gdje dnevno se pregleda do 100 ljudi bolesnih, a tek se onda selekcioniraju ljudi za prijem. Dakle, uopće takve komentare niti čitam, niti imam potrebu komentirati. Mislim da bi trebali svi doći ovdje i vidjeti kako ti pacijenti se bore za dah i kako im je teško. Svi ti pacijenti bi i dalje živjeli, jel da nije korone. Da. O tome se radi. Znači, korona im je ubrzala odlazak. Dobro zapamtite lica ovih hrabrih ljudi, skrivena ispod maski koje za sobom ostavljaju tragove neprospavanih noći i beskonačnih smjena. Sjetite se gospodina s početka priloga, poruke njegovih unuka. Dragi djede, ozdravi što prije.